Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovane kolegice i kolege, i ovih dana kao uostalom i cijele godine obilježavamo niz vojno-redarstvenih akcija u kojima su mnogi naši građani dali ono najvažnije što imaju, a to je svoje živote i svoje zdravlje u obrani RH i ne samo oni koji su bili vojnici već i civili, a to je danas i obljetnica napada na Zagreb. To nas sve obvezuje da RH čim prije učinimo republikom ili državom u kojoj pravna država funkcionira, u kojoj svi radimo u istom smjeru kako bi ovoj državi osvjetlali obraz, kako bi ona na sceni na kojoj je, a to je EU, među svim zemljama kojima težimo, koje su razvijene, bili bok uz bok. Pa iz tog razloga me danas pomalo i šokirala jedna vijest koju sam vidio u medijima. Naime, naslov je glasio 222 profesora na neki način pobjegla od inicijative koju provodi ministrica obrazovanja potragama za lažnim diplomama. To medijski i nije toliko čudno jer mediji vole senzacije, međutim čudi me izjava sindikaliste gospodina Stipića koji kaže da njega ne iznenađuje ako je to razlog. Ako je upravo razlog to da su ljudi imali lažne diplome pa su sad dali petama vjetra. Vidite, ovako pravna država ne funkcionira, ovako i ako postoji jedan profesor koji nije otišao iz tog razloga, koji je otišao na valu svih ovih danas koji napuštaju našu zemlju, onda to nije dobra poruka jer sramotimo tog profesora, sramotimo sve nas. 222 nije mala brojka, to ne bi sindikalni čelnik trebao govoriti. Ono što još je otegotna okolnost u toj cijeloj priči, da se ravnatelji žale da njima fakulteti ne žele to provjeravati ili ne žele za badava ili kako već. Ministrica ne smije biti u ovom poslu usamljena, ja ju podržavam u ovom poslu. Znači treba te stvari raščistiti. Ne samo u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, u svim ministarstvima i tu treba Vlada RH jasno dati do znanja da će omogućiti toliko sredstava koliko je potrebno da bi se te stvari razjasnile. Ovako bacamo ljagu na naše ljude. Svaki profesor koji danas se odlučio da napusti ovu zemlju, a kažu da ne samo iz razloga toga što ljudi nemaju dovoljno sredstava za život, nego iz nekih drugih razloga koji su njima poznati jer ne vjeruju više u pravni sustav ove zemlje, ne žele sutra moliti nekog od nas političara da bi se njegova djeca zaposlila. I zbog toga ljudi napuštaju i mi sad kažemo da oni bježe zato što imaju lažne diplome. Dakle, lažne diplome treba svakako istražiti, ali ne na ovaj način, neka to bude jedan sustavan rad i neka to bude uloga Vlade RH. I ponovo se vraćam na ovoga i kolega Čuraj je spomenuo, neovisno o tome što je on to spomenuo, ne možemo ovdje polemizirati, ali ja želim to reći. Ja podržavam ministricu u njenim nastojanjima, međutim, ako mi postavimo stvari ovako, što će općini matična škola ako nema stanovnika, ako nema djece? Pa što, pa nije trebala pošta, nije trebala poslovnica banke, nije trebala autobusna linija, ne treba joj ni škola, a što treba općini? A što nam onda trebaju općine? I ponovo pozivam ministricu Divjak, neka razgovara s ministrom Kuščevićem, neka se dogovore, trebaju li nama 555 plus ona jedna jedinica lokalne samouprave ili ne trebaju. Moj osobni stav, ponovit ću ga, svaka općina u RH je ispunila svoju ulogu. Pa nemojmo se tako ponašati prema općinama. Nisu sve općine osnivači, to vi svi dobro znate. Osnivači su samo županije i veći gradovi, oni koji su mogli preuzeti te decentralizirane funkcije. Ministrica nema lošu namjeru, ali je loša poruka. Dakle, neka Vlada sjedne, neka o ovome razmisli i neka se pita na kraju krajeva općine i gradove u kojima još uvijek ima djece i budimo ponosni na to da bude djece, a time što ćemo školu još više ojačati, to je prilika da djeca dođu. Ili da kažem to ovako, načelnik općine, pa koga da on pozove na dan općine? Nema više ni ravnatelja škole, nema više ni direktora banke, koga da pozove? Da sam sebe pozove pa da se, sutra neće biti, ako biskup donese odluku pa ne treba ni crkva, malo je vjernika pa neće tu biti više ni crkva. Na kraju će načelnik općine sam slaviti dan općine. Najljepša hvala. Hvala, time smo završili.